Noćas su u Cresu zapaljeni automobili dvojice policajaca. Mi u ovom trenutku provodimo očevid na mjestu gdje je izbio požar. Znači, riječ je, kao što smo rekli, o dva vozila koja su inače u privatnom vlasništvu policijskih službenika. Znači, na mjestu događaja su u Cresu policijski službenici koji provode očevid zajedno sa protupožarnim inspektorom. Jedan od zapaljenih automobila u vlasništvu je Josipa Gazilja, načelnika policijske postaje Mali Lošinj, koja obuhvaća i ispostavu u Cresu. Drugi automobil pripada policajcu Daliboru B. Obojica policijskih službenika žive u istoj zgradi u Cresu. Ono što za sada znamo, znači da su požar izbili noćas negdje između ponoći i ranih jutarnjih sati na ta dva vozila. Znači, u jednom od slučajeva došlo je i do toga da se požar dijelom proširio i zahvatio još dva vozila koja su bila parkirana u blizini, tako da su nastala određena oštećenja i na tim vozilima. U tijeku je intenzivno postupanje policije kako bi se utvrdili detalji i okolnosti izbijanja požara na vozilima. Sad sve ovisi o tome na što će naići kolege na terenu. Znači, u tom slučaju vidjet ćemo koliko će očevid potrajati. Nema potrebe da žurimo. Bitno je da se prikupljaju sve informacije koje će biti korisne za daljnji tijek kriminalističkog istraživanja, tako da postoji mogućnost da bude gotovo i tijekom dana. Ako bude potrebe, ono će se očevid nastaviti i tijekom sutrašnjeg dana. Neslužbeno se doznaje kako je do požara prvog automobila došlo pola sati poslije ponoći. Vatrogasci su brzo izašli na mjesto događaja, automobil nije u potpunosti izgorio. Drugi auto planuo malo iza 4 sata ujutro i to 80 metara dalje od prvog. Tu je požar zahvatio i još dva automobila. Stanovnici Cresa neugodno su iznenađeni događajem. Cres je inače jedan od najsigurnijih gradova u Primorsko-goranskoj županiji, ugodan za život, ugodan i za boravak turista. Vjerujem da je se radi o izoliranim incidentima koji su nas naravno se uznemirili i ja se evo očekujem da će svi oni nadležni koji su za to zaduženi pronaći počinitelje. Policija je danas na više mjesta u Cresu zaustavljala te provjeravala osobe i njihova vozila. Po završetku policijskog očevida bit će dostupno više informacija.